U današnjem videu pokazat ću vam znači kako i vi možete napraviti ovakav jedan brenner na plin. Kao što vidite, znači možete ga koristiti za više stvari, na primjer topljenje aluminija ili ne znam kovačku vatru, znači za kovanje, ili kad vas muči vražja M3 matica koja je zapekla i neće vani. Sastoji se znači od više dijelova, pokazat ću vam kako se radi svaki od ovih komada. Neki imaju više načina za izradu, neki imaju samo jedan. Znači, što reći, sastoji se od znači, ove mlaznice naprijed. Imamo ovdje tijelo brenera, imamo znači ovdje ulaz zraka. Ovdje je znači regulator za zrak, kao što vidite otvarate i zatvarate. Znači imamo ovdje znači kraj brenera koji drži mlaznicu. Evo da vidite kako to izgleda. Tako. I znači imamo na kraju diznu koja vam izgleda ovako. Znači ovdje imamo MIG vrh, hidrauličnu cijev. Ne brinite, ova traka ne drži sve. Ovo samo drži maticu koja određuje distancu, tako da je svaki put jednako naštelano. Imamo ventil od znači pola cola za plin. Ovaj ventil sam kupio u Batisu u Zadru. Hidraulična cijev je iz trgo agencije, 20 kuna. MIG vrhovi su iz RAM Rijeka, isto tako oko 5-6 kuna komad. Znači, crijevo je iz Thomas M Gas. Znači, imamo gumu i imamo ovako jedan regulator, isto iz Thomas M Gas. Košta je nekih 90 kuna. Crijevo je bilo 19 kuna metar, znači kvalitetno. Znači, to bi bila dizna za plin. Pa eto, toliko znači u današnjem videu. Biće još videa, naravno, pokazat ću vam kako se radi svaki komad pojedinačno. Neki komadi imaju dva načina, neki imaju tri načina izrade, znači da ću vam opcija da uvijek možete se prilagoditi alatu koji imate. Pa eto, hvala što ste gledali ovaj uvod i do sljedećeg videa, doviđenja.